Dakle, evo, pregovori se dalje nastavljaju. Radi se o tome da je sadašnja ponuda Vlade Republike Hrvatske puno prihvatljivija od prvobitne, ali kao što su moji prethodnici rekli, moramo to svi skupa staviti na svoja tijela i u svakom slučaju u ovom trenutku možemo reći da se stvari događaju na bolje i da ćemo se negdje naći i da ćemo biti svi zadovoljni. Bitno. Koliko možete još? Znači, primili smo ponudu koja je povoljnija od prethodne. Znači, iznijeli smo kontraprijedlog kojeg nećemo ovdje otkriti. Razgovarat ćemo sa svojim ljudima. Znači, očekujemo da na sljedećem sastanku vlada, to jest vladin pregovarački odbor, očituje se o našem, ali mi ćemo razgovarati što je korektno, znači o ponudi sadašnjoj i ono što smo predložili. Evo. Znači, na sljedećem sastanku ćemo valjda biti svi pomenuti. Znači, ne želite nam otkriti vaše zahtjeve? Pa gledaj, sad u ovom trenutku nećemo otkriti, vidit ćemo što će ispasti s toga. Jesu oni slični kao što su javne službe, izvinite, ne znam se čuli što su oni prije? A oni su kombinacija najboljeg prijedloga i dodatka infatora. Evo, toliko za sada. Okay.